Tomislav Žigmanov je Hrvat iz Vojvodine i Subotice koji vodi Hrvatsku stranku tamo i koji je nakon izbornog uspjeha odlučio ući u vladu Republike Srbije. On kaže ono što je točno, što je jasno, ako uđem u vladu Republike Srbije, moći ću Hrvatima pomagati na onaj način koji je potreban, jeli, Hrvati trebaju imati ono što trebaju imati svugdje nacionalne manjine, pravo na svoj jezik, na svoje običaje. I tu je, mnoge su zemlje dosegle civilizacijski doseg i uopće ne vode rasprave o tome što je, a što nije. Naravno, istu tu filozofiju već jako dugo ima Milorad Pupovac. On je dobrih 25 godina ADZ-ov koalicijski partner i isti argument ima kao i Žigmanov, dakle, ako sam u vladi, moći ću više pomoći Srbima, koliko je to točno, a koliko nije, ne znam, činjenica je da u Hrvatskoj Pupovac i njegova ekipa dobivaju masne pare, vrlo često se piše da se pare troše na sve mile i nemile načine, jeli? Ali dobro, o tom potom, te pare koje dobiva su sitnica za ono što doživljava dakle svakoga dana, uvrede, skandali, pupovac ovakav, pupovac onakav i tako dalje. Dakle, jedno suludo ponašanje nekih nacišovena u ovom društvu koji očito ne shvaćaju da nacionalne manjine moraju imati pravo i da nacionalne manjine imaju pravo zahtijevati ono što im kažem da je svijet. Dame i gospodo, Žigmanov će uspjeti ili neće uspjeti. Naime, činjenica je da su Hrvatska i Srbija već nekoliko godina u vrlo lošim odnosima. To je krivica i jednih i drugih, da se razumijemo. Bilo je razno raznih pitanja koja nismo riješili i prije u doba Tadića i Josipovića, pa su odnosi bili bolji, manje zagađeni medijski nego što su sad. Ali dobro. Kako je, tako je da se mi razumijemo. Ja sam Hrvat iz Hrvatske, ja kad govorim, govorim o Hrvatskoj i prije svega o Hrvatima, a onda nared dolaze svi drugi. Da činjenica je da imamo smiješnu državicu, stalno pričamo o nekakvoj suverenosti, a suvereniteta uopće nemamo. Pa dame i gospodo, mi ni sa jednom zemljom oko nas nekadašnjom republikom u, unutar jugoslavije a danas samostalnom zemljom mi imamo granične probleme jel e, savudrijska vala granični problem sa slovencima naravno da je i to vrlo ozbiljan jer se natežemo sa srbima oko dunava tamo gdje će ići granica hoće ići sredinom rijeke ili će ići po nekim starim katastarskim uredima stalno natezanje tamo dolje u prevlaci s crnom gorom se natežemo izgradili smo pelješki most da ne bi se s bosancima natezali oko toga što moramo pre, prijeći iz hrvatske u bosnu pa iz bosne u, u hrvatsku dakle cijeli je to cirkus tu ima čitav niz drugih problema tu i žigmanov kao hrvat govori zaista je skandalozno da se u vukovaru ukida ćirilica Čirilica je dame i gospodo, vi koji nikada niste zavirili ni u jednu knjigu niste ni pola slikovnice pročitali. Čirilica je staro hrvatsko pismo. Na Poljičkoj ćirilici napisani su neki od najvrijednijih dokumenata u povijesti Hrvata i da nema tih pisanih tragova mi bismo bili oštećeni. Dakle, čirilica neka postoji neka postoji dvojezičnost svugdje gdje ga ima prestanimo manipulirati sa glupostima i iživljavati se na jednom pismu prije svega hrvatskom pismu zato što ti imaš probleme što si naci šoven što si opterećen nije tebi ćirilica kriva za ono što se dogodilo a da se razumijemo za svaku priču je potrebno dvoje nema crno-bijelih priča, ostavimo se priča o tome kako je neki narod loš, ne nije. U svakom narodu, žita i kukolja, koliko god hoćeš. Evo, vidjeli ste i sami situaciju u Sarajevu, jel, gdje se upalo u hotel, gdje se napalo tamo roditelje i, i djecu, nogometašar je dječji turnir zato što su došli iz srbije igrati nogomet a de, djeca iz splita su vrijeđala srbe na sve mile i nemile, nemile načine okrutnim uzvicima ali isto to događa se svaki dan u srbiji nema se tu što pričat. Moli vas lijepo slavljenje koje kakvih ratnih zločinaca murali ratnim zločincima, koje kakve parade oko ratnih zločinaca i ne samo u Srbiji, nego u onom dijelu gdje su Srbi dominantni u Bosni i Hercegovini, pa smo imali 9. siječnja cirkuse oko nekakve proslave, nekakvog potpuno nelegalnog datuma kojeg niko ne priznaje i gdje se stalno neko društvo šeće i stalno remeti red i mir. Da nema takvih, ne bi se to ni događalo. Prema tome, dakle, Potrebno je otopliti odnose. Srbi su u banani, mogu oni pričati što god hoće. Mi smo ušli u Evropsku uniju, mi smo ušli u Schengen, mi smo uveli euro. Šta će oni? Što glume oni? Neko će njih sad ovo, ono doći zadnji na red kad krenu primati u Evropsku uniju. Mogu se uzalud nadati. Pa pročitao sam strah i, i srpskih političara kaže što ako stranci povuku lovu koju su uložili u tvornice jer ako su mogli iz Rusije otići i ostaviti svoje milijarde jer je tako rekla EU i Amerika, što ne bi mogli iz Srbije. Dakle, Srbi nisu u poziciji da postavljaju uvjete i zato jesu došli u Zagreb, na, na otopljavanje odnosa i na pregovaranje to ne znači da i mi trebamo na ovoj strani nešto šiljit zob, kako bi rekao narod. Ali da treba razgovarati, da treba pregovarati i da treba prestati pričati gluposti. Ja cijelo vrijeme govorim, milijun i pol puta sam rekao još ću jednom, jer ponavljanje majka znanja, jer me ljudi ne slušaju, jer ne žele čuti ono što ja govorim, jer im tako ne odgovara. Dakle, nama treba ekonomija, nama treba to da države procvatu, ne da budu zadnje u, u Europi i u Evropskoj uniji gdje ispada da mi imamo najmanje plaće. E to vam je to. Što vam vrijedi tješice, kaže statistički gledano, bugari su loši od Hrvata. Što to znači ako on za svoju plaću može kupiti daleko više nego ja? Što uopće znači prosjek? Pa oni borgovci koji su imali 8,5 tisuća kuna po danu koji su kakti spašavali Todoriće u ovaj konzum, pa oni su imali 250 tisuća kuna mjesečno. Pa taj kad sjedne u Birtiju gdje sjedimo mi jadnici poderani gača, u prosjeku svako od nas ima 15 tisuća kuna. A u stvarnosti mi i dalje imamo poderane gače, a on ima 250 tisuća kuna, jel ko zna koliko je to sad u eurima, ne da mi se jel te, to provjeravati i pretvarati. Dakle, bit stvari je da možemo normalno jesti, da ne luduju u cijene hrane, da nije cijena hrane 40%, da ne odlazi 450 tisuća ljudi van jer ovdje nemaju nikakvu egzistenciju, da nam djeca ne gladuju, da svi dobiju taj topli obrok. To je bit stvari. Ne treba meni ideologija, ne trebaju meni Srbi, meni su oni potpuno irelevantni. Srbi su susjedi, sa Srbima ću raditi poslove ako budem radio poslove s bosancima ću raditi poslove, sa slovencima ću raditi poslove. Šta me brige? Šta me brige za ideologije, za svjetonazore, za gluposti, za trošenje energije? Zato kažem, neka, neka je taj Žigmanov ušao u vladu i neka je taj Aca Vučić koji je onako jadnik Hrvat, neka je uzeo Hrvata pa neka počnu napokon razgovarati o normalnim odnosima. Sve drugo je izazivanje nereda, sve drugo su stalne besmislene priče kakve mi koristi imamo od toga. Dakle, imamo kad budemo imali što za jesti, kad budemo svi imali što za jesti, kad budemo svi mogli živjeti normalno. Jer ovo je nenormalna situacija zato što normalni ljudi nisu to nikakvi devijantni ljudi, pa su oni potrošili svoje pare, pa završili na cesti pa završili u dugovima i tako dalje. O tome se radi. Kad normalan čovjek ne može normalno živjeti, onda je to definitivno nenormalnost. Normalnost je kad svi relativno normalno živimo i kad jeli možemo si priuštiti i to da onome ko ima problem, psihički problem, možemo pomoći, možemo ga liječiti, možemo mu dati socijalu i tako dalje, zato što on jadan ima problem. Ali kažem, kad normalni ljudi dospiju u nenormalnu situaciju, to je dokaz toga. A mi se natežemo, je ovo šta je rekao voja šešelj, šta je rekao ovaj, šta je rekao onaj. Ma ko su ti ljudi? Pa to su osuđeni ratni zločinci. Nemamo šta razgovarati uopće s njima, oni rekli da krekli. Uopće me to ne zanima. Zanima me dakle mir, red, rad i disciplina, gdje će jeli države biti bogate, a gdje će nacionalne manjine ove vrste, one vrste imati pravo normalno živjeti. I naravno, što je isto tako bitno i to sam tisuću puta ponovio, da sam Hrvat u Srbiji, naravno da bi govorio srpski i da bi uvažavao srpsku državu i srpski ustav, ali Boga mi ne bi dao da mi neko ne da pravo da kažem da sam Hrvat. Prema tome... To je ono što me zanima, sve drugo me uopće ne zanima.